Ekskluzivna vijest. Pripremite se ostati bez riječi, jer upravo sam primio informaciju koja će uzdrmati temelje našeg Hajduka. Nemojte brinuti, sve ću vam otkriti. Ali prije toga, morate se pretplatiti na naš kanal kako biste pažljivo pratili ovu uzbudljivu priču. Prijavite se odmah i pridružite nam se na ovoj putovanju punom iznenađenja. Sada, hajdemo razgovarati o jednom imenu koje natjera srca navijača Hajduka da brže kucaju, Ante Rebić. Rebić je izazvao određenu nelagodu u Milanu i to je otvorilo prostor za nagađanja, da li se on vraća u Hajduk. Iako ima još 2 godine ugovora s Milanom, sve ukazuje da je Ante Rebić spreman napustiti San Siro u potrazi za novim izazovima. Iako mnogi smatraju da je to malo vjerojatno, mogućnost povratka Rebića u Hrvatsku i pridruživanja Hajduku ne smije se odbaciti. Ta ideja kruži hrvatskim medijima i posebno društvenim mrežama. I, znajte, ovdje ne govorimo samo o želji navijača iz Splita. Postoje naznake da bi se ta transfera mogla ostvariti. Uostalom, nogomet je prepun uzbuđujućih preokreta. Jasno je da bi Rebić morao odreći se značajnog dijela svoje plaće, jer je očito da Hajduk ne može ponuditi iznose bliske onima koje trenutno prima u Milanu. To bi bio pravi žrtvovanje za igrača, ali tko zna, možda bi pregovori koji uključuju postotak od sljedećeg transfera mogli biti rješenje. Još uvijek ima mnogo varijabli u igri, ali nada lebdi u zraku. Sada je vaš red da sudjelujete. Ostavite komentar ispod i podijelite što mislite o mogućem transferu Ante Rebić u Hajduk. Vjerujete li da bi se to zaista moglo dogoditi? Podijelite svoje mišljenje i interaktirajte s nama. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako ne biste propustili nijedan detalj ove nevjerojatne sage.